pripreme smo uspjeli, donijeli je to da sada na prvo mjesto, mi smo najbolji pripremni ljudi u predsezoni od Oligaša. Idemo mi se reći od dan i dalje, a čovjek koji je definitivno najskupniji za ovu nagradu je gospodin Branko Stavljeni i vodi. Hvala lijepa. Gospodine Tabak, evo sad da vam se priključim s ove strane. Dakle, 150 akreditiranih novinara, je vas taj broj možda i iznenadio? A nije, s obzirom da imam iskustva sa Bilinskim danasama koji su organizirani u Zadru, Europskim odnosno 2000. i 2010. Europskim odnosno 20 godina, jednak je broj bio akreditiranih novinara, imali smo jednak i pripisak, samo su iskustva koje smo tamo stigli u ovom dalje, uz ovu infrastrukturu, znači nikako imamo uz logistiku koja je dala gospođa Zenka Zrević. To znači da vam želimo puno uspjeha i naravno da i ove godine bude sve apsolutno.